U vestima u pola sedam pogledajte. Šta je sve nestalo iz depoa Višeg suda u kojem je nakon pola godine konačno završen popis? Hoće li ruska zabrana izvoza goriva dovesti do novog poskupljenja? Kako je u Crnoj Gori i svijetu proslavljen Međunarodni dan žena? Gdje i kada će se graditi dugo čekana druga podgorička gimnazija? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.